Parazit sjevernoameričkih jelena u Europi se prvi puta javlja početkom 80-ih, u Hrvatskoj 2000. godine u Baranji. Danas je opasnost najviše na staništima uz Savu. Sva lovačka društva koja gospodare lovištima uz rijeku Savu bili su na edukaciji, bili su na savjetovanju i dobili su lijekove koje moraju raznijeti po lovištu da se divljač može hraniti i da taj američki metilj, kažem, a posebno oni koji gospodare sa jelenom i sa nečom divljači, da se liječi i da se uništi, jer ne budemo li to, prijeti nam izumiranje jelena i srne. Od divljači najviše su ugroženi muflon, srna i jelen lopatar, dok bolest ostavlja najmanje posljedice na zdravlje divljih svinja. Ministarstvo, Veterinarski institut i Hrvatske šume od 2007. do 2012. godine poduzeli su mjere nadzora zdravstvenog stanja na oko 1500 grla. Veliki američki metilj parazit je koji u tijelo životinje ulazi putem hrane, a najčešći prenosnici su slatkovodni puževi. Taj puž koji opstaje tu, jelen ga jede, prelazi, znači ulazi u organizam, divljač jednostavno slabi, ne jede, ona je sve slabija i na kraju jednostavno ugiba. Tako da ta opasnost koja je uočena i sad zajedničkom akcijom Hrvatskog lovačkog saveza, Ministarstva poljoprivrede, naravno Veterinarskog instituta, svi ti lovovlaštenici jelena uz područje rijeke Save su educirani, obučeni i dobili su, znači, hranu, odnosno te lijekove u hrani, da se iznosi da divljač se na taj način liječi. A fond plemenite divljači u lovištima smanjuju i štetočine. Ministarstvo poljoprivrede tako za 2017. godinu isplaćuje lovačkim udrugama 380.000 kuna s ciljem smanjenja broja lisica i čagljeva. I sigurno da mi lovci smo s time zadovoljni da na ovaj način pokušavamo smanjiti, znači, divljač, odnosno koja nanosi štete ovoj sitnoj divljači koja obitava u lovištu. Uz pomoć županijskih sredstava ulaže se i u obogaćivanje fonda divljači u lovištima. 500.000 kuna povrata sredstava se ulaže u kupovinu divljači, znači to je obično zec i fazan, i u lovno-tehničke, lovno-gospodarske objekte. Činjenica je da je to sve napravljeno, ali da se mi susrećemo sa problemom povećanim brojem lisica, čagalj nam dolazi sve bliže i bliže naseljima, sigurno da oni moraju se hraniti, a to je uništavanje, znači uzimanje mladeži od divljači, i da na taj način pokušavamo, kažem, sa tim povećanim odstrelom dovesti to u nekakvu prirodnu ravnotežu. Lovački savez Brodsko-posavske županije danas broji više od 2000 članova koji djeluju kroz 34 udruge, 25 je zajedničkih lovišta, od kojih je desetak u državnom vlasništvu.